idemo se mi gledati doktora. I naravno, ko će biti doktor, ja ću biti doktor. I sad kako ćemo, pazi, to ne možeš vjerovati. I sad smo mi kužimo da odrasli imaju, znaš, stidne dlake, a mi nemamo. I šta ću ja sam doktor, ako ja idem pregledat, slušati ovo. I sad ja uzem, sjećam se ko sad, to je kutica bila, evo, ko pola ove, ono oho ljepilo, s onom žličicom, ko brako, skida se, ja ga namazu okolo i sa kukuružnjaka, onu dlaku s kukuružnjaka, ja sam to njemu lijepo rasporedio, kako su me vidjeli slikama. I to, slušaj, majke mi moje, a ovoj A Slavica došla, ona se jadna skinila i ja sam nju isto to lijepio s ljepilom i to naravno, sve, naravno da je ljepilo ušlo, naravno unutra u vaginu ušlo je ljepilo to. Prošlo, 2 dana prošlo, dolazi moja kuma Cilika. Došla je kod moje mame i sad se više ne sjećam kom je prvi kroše uputio. Da li Cilika ili mama nakon dogovora. Jer se nisu mogli dogovoriti ko će me jače istući. Jer naravno da je ovo morala kod doktora vozila, ovo infekciju popila. Ovo infekciju dobila, razumiješ? Pazi, ja sam bio legendarni doktor, to pregledao, to je legendarni doktor. Majke mi! Znači, odrala me od batina.